Srbiji košarkaši rođeni 1999. godine i mlađi. Prigodne poklone predaće im predsjednik košarkaškog kluba Zagreb Croatia Osiguranje, gospodin Davor Jelavac. Dakle, prvaci Zagreba u konkurenciji igrača do 12 godina su sljedeći igrači: Petar Grizović, Marin Mikalić, Marin Smolić, Luka Blažević, Vedran Hernals, Lucijan Matanović, Dani Miter, Filip Lodina, Vito Čubrilo, Ante Brzović, Kruno Acner, Jan Palokaj, Luka Čabraja, Andrija Ustapić i Dominik Joksimović. Do naslova prvaka ovi su dečki došli uz vodstvo trenera Tomislava Mirkovića i Josipa Bulajića. Čestitamo i želimo im još puno pobjeda i puno naslova u njihovoj budućoj košarkaškoj karijeri. Molim jedan veliki pljesak. Prvaci Zagreba u konkurenciji igrača do 12 godina. Sa njima su gospodin Jelavić, gospodin Božović, direktor kluba. Počinje utakmica polu završnice, petorka